Što se tiče ovih međunarodnih aktivnosti, one su zaista brojne. Jučer smo bili u Albaniji na sastanku Berlinskog procesa. Jučer i danas je ovdje održan sastanak izvršnog odbora Svjetskog židovskog kongresa. Oni su došli ovdje na moj poziv. Nakon posjeta New York prošle godine, vi znate da se predsjednik ja rotiramo u odlascima u New York svaku godinu, što je ranije predsjednica. I tada smo dogovorili da s obzirom da ove godine Hrvatska od početka ožujka predsjeda Međunarodnim savezom za sjećanje na holokaust, izvršni odbor na čelu sa gospodinom Laudenom koji ima izrazit ugled i utjecaj ne samo u svijetu židovskog kongresa, nego uopće u globalnoj politici, da njihov izvršni odbor ovdje dođe, oni su došli iz svih krajeva svijeta, održali se jedan sastanak. Mi smo danas imali bilateralni sastanak, jutro se održan je jedan veliki svečani ručak i mislim da je to dobro da u tada neplaniranom kontekstu, dakle Hamasovog terorističkog napada na Izrael, baš sjednica izvršnog odbora Svjetsko-židovskog kongresa bude u Zagrebu i da oni svoje poruke političke upute iz Zagreba, što nam se čini jako dobro. Također, sad već je počelo Europsko vijeće, ja ću morati vrlo brzo otići gore da bi se uključio u toj raspravi. Nakon toga sutra je jedna važna najava. Otvara se najskuplja cesta u Hrvatskoj u smislu cijene i duljine, to je cesta D403 koja spaja Zagrebačku obalu i Škurinje u Rijeci. Idemo u delnice dijeliti projekte za razvoj Gorskog kotara, to nam je važno, u kontekstu politike Dalmatinska Zagora, Lika, Gorski kotar, Karlovačko područje i Banovina, što je jako dobro. U četvrtak idemo u Bosnu i Hercegovinu, radni posjet, u petak idemo u Beč, kod austrijskog kancelara, a onda idući tjedan utorak imamo izvješće Vlade, od godinu dana. Usput budi rečeno, čini mi se sutra, Marko, kada je 17. i onda recimo sutra, preksutra, je točno punih 7 godina mandata naše vlade, da ulazimo u 8. godinu, pa ćemo onda izvijestiti o svemu s čime smo se bavili, nečim što nam je samo došlo na dnevni red i po tome što smo sami htjeli. A nakon toga je Europsko vijeće i potom posjet OECD-u koji je u tamo ponedjeljak 30. Tako da nam je ritam obaveza izrazito dinamičan i